Hvala. Poštovane kolegice i kolege, članovi Hrvatskog narodnog sabora, dopustite da se prije svega predstavim. Ja sam Ivica Brešić, gradski vijećnik HRS-a u gradu Livnu. Materijale za ovaj sabor smo počeli dobivati tek jučer popodne, a dnevni red evo početkom rada ove sjednice. Smatram da smo uz predložene tačke dnevnog reda, koje su uopćene, bezlične, jedino sigurno da ako ih usvojimo, nikad neće moći procijeniti koliko su one ostvarive. Mislim da najbitnije odluke na Hrvatskom narodnom saboru trebate donositi baš vi, to jest mi, članovi Hrvatskog narodnog sabora. Iz tog razloga, u ime članova HNS-a ispred HRS-a, predlažem dopunu još jedne točke dnevnog reda, koja bi po predloženom od kolege Slavena trebala biti 11. točka dnevnog reda. Ona bi bila definiranje odnosa i strateških ciljeva između HNS-a, koji predstavlja većinu državljana Hrvatske u Bosni i Hercegovini, i institucija Republike Hrvatske. Vidim da nećemo dobiti priliku za kratko obrazloženje zašto predlažemo ovu točku, međutim činjenica je da su odnosi Hrvata u Bosni i Hercegovini i Hrvatske svedeni na odnose dvije osobe već dugi niz godina i mislim da bi to područje trebalo posebno biti definirano kroz ciljeve, kroz strategiju, da bi mi znali šta HNS radi i u kojoj mjeri ostvaruje svoje cilje. Evo, ja ću vam ostaviti ovu dopunu dnevnog reda, a nadam se da ćete usvojiti naše prijedloge i da ćemo imati priliku i kroz raspravu reći šta mislimo o ovoj temi. Hvala lijepo.